Koliko puta ste se našli u situaciji da ste gladni ili da su vam na vratima prijatelji, te morate sastaviti nešto za pojest na brzinu, ali to mora ujedno biti i ukusno. Jeste li svjesni da neka od jela mogu biti gotova unutar 10 minuta? Koja? Pogledajte u nastavku. Za izradu takvih savjeta ili tutoriala potreban nam je vaš suport sa kojim bi vas molili da lajkate video i pretplatite se na naš kanal. Pa krenimo! Pod rednim brojem 1 imamo tost sendvič. Uzmite 2 kriške kruha, dodajte omiljeni sir i šunku ili neko drugo meso po želji. Stavite u toster i pecite dok ne dobije zlatno smeđu boju. Pod rednim brojem 2 imamo tjestenina s umakom od rajčice. Kuhajte tjesteninu prema uputama na pakiranju, zatim u tavi zgrijte umak od rajčice, on može biti kupovni ili domaći, i dodajte začine po ukusu. Nakon toga kuhajte nekoliko minuta. Dodajte tjesteninu u umak i promiješajte. Dobar tek! Pod rednim brojem 3 imamo pohana piletina. Uzmite pileća prsa, izrežite ih na tanke komade, posolite i popaprite. Umutite jaja u zdjeli, dok u drugoj zdjeli pomiješate krušne mrvice, brašno i začine. Nakon toga umočite pileće komade u jaja, te zatim u mješavinu krušnih mrvica. To sve pržite u dubokoj tavi dok ne dobiju zlatno smeđu boju. Idući zdravi obrok nam je riža sa povrćem. Skuhajte rižu prema uputama na pakiranju. Dok se riža kuha, u tavi zgrijte malo ulja, dodajte sjeckano povrće, na primjer papriku, mrkvu, luk, tikvice, i kuhajte dok ne omekša. Dodajte rižu u tavu sa povrćem i promiješajte. Je vas zanima šta je pod rednim brojem 5? Pod rednim brojem 5 imamo omlet. Kod omleta umutite jaja u zdjeli, dodate sol i papar, a zatim prelijete smjesu na zagrijanu tavu. Nakon nekoliko minuta dodajete na primjer sjeckanu šunku ili sir. Presavite omlet na pola i pecite još nekoliko minuta. Slijedi nam grilani sir. Narežite sir na tanke kriške, stavite na grill tavu i pecite dok ne dobije zlatnu smeđu boju. Slijedi nam salata sa tunom. Ovo isto jednostavno, u zdjeli pomiješajte konzerviranu tunu, narezane rajčice, papriku, krastavce, začinite prema ukusu i poslužite. Slijedi nešto što svi volimo, a to su palačinke. Za palačinke umutite jaja, mlijeko, brašno, sol i šećer u zdjeli dok ne dobijete glatku smjesu. Zagrijte tavu i pecite palačinke dok ne dobiju zlatno smeđu boju. Poslužite ih uz omiljeni preljev, kao što su na primjer med, džem ili čak čokoladni sirup. Predzadnji je sendvič sa jajima i sirom. Ovdje isto zgrijete tavu, dodate malo maslaca, zatim razbijete jaja na tavu i pecite dok se ne speću. Uzmite 2 kriške kruha, dodajte sir i pecivo i zatim dodajte jaja i preklopite. Možete pomiješati kapulu ili ostale sastojke po izboru. Slijedi nam još jedna veoma zdrava kombinacija, a to je juha od povrća. Uzmete lonac, u njega stavite nasjeckano povrće po želji, kao što su mrkva, luk, krumpir, tikvice itd. Dodate vodu ili temeljac, posolite, popaprite i kuhajte dok povrće ne omekša. Dodajte začine po želji i poslužite. Dobar tek! Kako vam se sviđa video sa top 10 najjednostavnijih i najbržih jela? Želite li da neke ideje ili savjete istražimo za vas? Pozivamo vas da pustite komentar ispod videa. Ako vam se sviđa video, kliknite like i pretplatite se na naš kanal jer uskoro slijedi puno drugih videa. Lijep pozdrav od ekipe Najtop 10!